Ja sam Marijana Maričić, učiteljica glazbene kulture u osnovnoj školi Gustava Petrovca u Zagrebu. U školi vodim glazbenu radionicu, orkestar i pjevački zbor. Imamo brojne nastupe iza sebe na natječajima, natjecanjima i nastupima sa zborom i radionicom. Prošle godine smo bili u Novigradu preko online radionica. Bilo mi je lijepo, bilo mi je zanimljivo, ali ove godine se veselim jer ću biti uživo, što svi se naravno veselimo. Zašto? Da vidim ponovo ljude uživo koji su mi dragi, mentore koji su tamo u toj radionici, svoje kolege neke koje znam, s kojima smo studirali, išli zajedno u srednju školu, da ih ponovo vidim, to mi je želja, da se družimo. Najviše želim da se malo maknemo od ove naše realnosti i svakodnevnog života, da malo tamo doživimo taj naš Novigrad i da ga vidimo konačno uživo. Veselim se tome, evo nadam se da ćete me odabrati i vidimo se u Novigradu. Lijep pozdrav iz Zagreba. Doviđenja!